U ovoj epizodi emisije Kak je lepi naš kraj donosimo dijelić atmosfere sa nekoliko božićnih koncerata u Zaprešiću i okolici. Prvo vas vodimo u Zaprešićku vršilnicu gdje je Hrvatsko pjevačko društvo Jelačić, koje se nedavno vratilo iz Beča sa Kongresa hrvatskih udruga u Austriji, održalo božićni koncert. Evo, rekao bih da je nastup u Beču prošao uspješno. To nam je dosta naglo uletjelo, a vrlo je važan nastup, i onda smo promišljali koji bi program. U početku smo mislili nekakve ozbiljne zborske kompozicije, troglasne, četveroglasne, a onda smo na kraju shvatili da će to biti kongres gdje će oni satima sjediti, da bi njima najdraže bilo čuti našu domaću pjesmu, što dalmatinsku, što kajkavsku, tako da smo na kraju izveli, eto, čak smo imali najduži program, svi su po dvije pjesme, mi smo čak 6 pjesama imali i to je baš diglo publiku i bilo je super. I zato nam je bilo malo tjesno s vremenom da pripremimo božićni koncert, jer ipak imamo samo jednu probu tjedno. Tako da evo, uspjeli smo i božićni koncert, pa smo bacili malo i ovih pjesama iz Beča i evo ga. Tako da godina je prošla, pa moram priznati, jako uspješno, s obzirom na sve, na uvjete. Prilagođavamo program, prilagođavamo publici, izvorno izvodimo domoljubne pjesme i duhovne, ali evo, malo prilagođavamo i čak mladenačke i tako pokušavamo da imamo šarolik repertoar. I u samoj Austriji su uzvanici zapravo vas gledali i hvalili da ta vaša energija zapravo se prenosi i na zbor i na publiku. Moramo, jer bez toga nema ništa. To je, ja kažem, ovo nije posao, ovo je poziv, ovo je ljubav. To se ne radi radi novaca, ništa, to je samo ljubav. Meni znači jako puno. Ja sam 25 godina u pjevanju. Iduće godine, sad ove kad dođe, bit ću taman 25 godina. Što pjevam i to stvarno ispunjava čovjeka. I kao što se vidi, mi smo svi malo nasmiješeni, više djelujemo mlađe nego kad jesmo. Imamo svi dosta godina pretežno. To se ne ali, vidi. To se ne vidi, je, hvala lijepa. Ali to ispunjava čovjeka normalno. I onda kad imamo ovako lijepo putovanje kao što smo imali u Beč, fakat je bilo lijepo. Mislim, malo naporno, ali dobro, izdržalo. Vidite, ovdje su umirovljenici. Ljudi dušom, tijelom i znanjem pjevaju. Jedvo se popnu na pozorinska, gledate, ali oni idu voljom, snagom i pjevaju. Kulturno-umjetničko društvo Mihovil Krušlin iz godine u godinu diže letvicu svojim božićnim koncertom, a posebno je bilo jubilarno 20. izdanje. Ipak je 20 godina održavanja koncerta. To mislim da je jedna respektabilna godišnjica. A osim toga, htjeli smo malo, uvijek nam je izazov malo kvalitete više i tako dalje.
Eto, ovu godinu smo jako sretni da je to folklorni ansambl Ivan Goran Kovačić iz Zagreba i kvartet Gubec, naravno, naši. Koji uvijek prepuno srce. Veselja, zadovoljstva da smo sve dobro odradili. Mi smo jako zadovoljni, a nadam se da je i večerašnji svaki čovjek u ovoj dvorani bio zadovoljan. Dobrodošli u Hrvatsku, dobrodošli u Šenkovec. Kako ste? Tako sam, da. 10 lijet sam tako plakala za Šenkovec, kako je danas peršalo cijeli dan. I sada imam suze radosti i zavo sam jako zahvalna da ste me dočekali. 10 lijet sam na ovu minutu čekala da dojdem još jednuć k vam i ja mislim da ne zadnji put sam ovdje. Jako, jako je bilo lipo. Najljepše mi je da takove stare, lipe jačke sam čula. Čas su meni stariji doma već puti sako lijeto jačili. I mi isto na Badnjak jačimo skupa z majku, z tatu. Tako da i ja sam jačila. Vidimo puno mladih ljudi u Kudu Mihovila Krušlina. Od onih najmanjih jeste zadovoljni kako danas kut funkcionira i koji su planovi? Pa zadovoljna jesam, uvijek bi moglo bolje, uvijek bi moglo više, generacije se mijenjaju, odlaze, cure dolaze, uvijek dođu neki novi članovi, neki novi klinci, još uvijek malo tražimo dečke velike, ali eto zadovoljni smo. Planovi radit, uvijek smišljati nešto novo, u planu nam je snimanje nekog nosača zvuka, tako da cure evo pokažu kao i uvijek što pokažu pjevanje kvalitetno. Yeah.
Nakon što su 10 godina održavali tradiciju živih jaslica, Kuc Gubidan pokrenuo je jednu novu. Tako su Marija Goričani i ostali posjetitelji župne crkve Marije Djevice od pohođenja ponovno mogli uživati u koncertu pod nazivom Došašćef popivki. To je stvarno nešto jako lijepo što se događa kod nas. Prošle godine smo to započeli i stvarno vidi se da je to nešto posebno. Baš se slavi taj duh Božića. Mi unesemo sve ono od sebe najbolje da bi pozvali i goste, da bi se proveselili, da bude lijepo. Evo. Ove godine smo prvi put došli tu u Mariji Gorici, klinci su jednu godinu bili tu na regionalnoj smotri, a mi smo ove godine u proljeće došli prvi put u goste. Uzvratili su nam drage domaćini posjetom kod nas na Jurjevu i evo, uvijek se rado da zovemo njihovim pozivima, nastupu i ovdje uvijek jako lijepa atmosfera i dragi ljudi. Moram reći da ovo nije prvi puta da smo u Mariji Gorici i da uvijek nekako ovdje dolazimo sa radošću i svaki njihov poziv je za nas veselje. Danas smo došli sa vokalnom sekcijom, izveli smo dvije pjesme. Nadamo se da se publici to jako dopalo. A što se tiče domaćina, oni su se uvijek pokazali izvrsni domaćini, vrlo gostoljubivi, tako da ovo, nadamo se budućoj suradnji, odnosno mene, evo već pomalo, nestrpljiv sam da Kuc Gubidan dođe u naš Mičevec i da tamo održi svoj nastup. Rado se odazovemo na pozive od kudova s kojima surađujemo, evo tako smo i sada u Mariji Gorici od kuda Zgubidan bili pozvani i rado smo se odazvali i nadam se da smo doprinesli trenutku koji sada je ovdje da uveličamo i u oči Božića te naše običaje i tradicije. To je Božji simbol, srca gore.
Tradicionalni božićni koncert Puhačkog orkestra Rozga ponovno je u župnoj crkvi Svete Ane okupio velik broj onih koji su htjeli uživati u kvalitetnoj izvedbi i blagdanskoj atmosferi. Koncert održavaju od 1998. a svaki put na pozornici im se pridruže poznati gosti. To je svojevrsan poklon naš, svim našim dragim ljudima, žiteljima naše općine i svima onima koji nas podržavaju i prije svega našim obiteljima. Pa trudimo se da uvijek bude različito, da postoje recitacije hrvatske, naše domaće recitacije, da ubacimo nešto ovih stranih hitova, svake godine je nešto novo, ali obavezno moraju biti i naše domaće tradicionalne božićne pjesme na koje smo izuzetno ponosni i možemo biti na njih ponosni, u cijelom svijetu niko ih nema. Ovako nisam doživio u mojih 40 godina svećeništva, nema tako nešto. I zato treba kada je bila Hrvatska radio televizija da je to snimala i da to prenosila. Sve naše televizije da to prenosi ovako nešto. To nema malo koja župane, pa da jedna mala Rozga tako nešto ima. Jedan ovakav koncert i ovako lijepo urođeno, ovaj ugođaj predborični, pa to malo ko ima i neće to malo ko će vidjeti, jer televizija treba biti tako je to prenosio u svijet, da se vidi ne cijeli svijet, da gleda na internetu, da to bude. Ne. Svi mladi, to je mladost, znači ima budućnost i taj orkestar i ova Rozga koja se evo ponosi kao novi župnik to. Ponosi se do neba, evo ne znam šta bi rekao. Ne. Srca su nam ispunjena, kao što je rekao i sam župnik, kaže trebala bi to prenositi Hrvatska televizija kako bi to imalo, dakle to bi trebala cijela Hrvatska vidjeti kako je to jedan lijepi koncert
koji je evo u jednoj manjoj općini u Hrvatskoj, dakle to je nešto posebno, naša Rozga kao puhački orkestar je nagrađivan i na razini cijele Republike Hrvatske, tako da mislim da ovo bi trebali zbilja svi vidjeti. Tu se vide emocije, tu se vidi zalaganje ljudi koji dakle sviraju u ovom puhačkom orkestru i naravno evo i dalje ćemo im pružati maksimalnu podršku kako bismo održali tu glazbu, kako bi se ona pomlađivala i kako bi imali dakle jedan brend iz naše općine Dubravica.